Manifestacija Jurjevo u pušći i ove godine obuhvaća bogat i raznovrsni program. Načelnik Filip Bernardić predstavio nam je jedno novo gastro događanje koje će imati premijeru u ovoj godini. Ja sam stalno imao se osjećaj da nam fali ta neka gastro manifestacija, da ne uvrijedimo naše branitelje i gulašijadu kao takvu, ali ona uvijek bila nešto prije ovoga samog ovog, ajmo reći, glavnog dijela kad su izvođači sve skupa. I onda ono, taj, ja bih rekao, sad vjerojatno se moja kolegica Marica Jančić iz Marije Gore se ne bi uvrijedila, taj ja sam gledao, kako oni imaju gore lijepo ovoga, o situaciju vezanu na štruklijadu, koliko ljudi dođe, taj gastro kutak i to. I ono, znači bez nekakve loše, nego baš u dobroj namjeri, tendenciji, stavno razmišljao kak, da mi na pušći napravimo isto neku gastro manifestaciju koja bi malo odjeknula da dođu ljudi, pa iz Zagreba da se neko odvaži, pa idem to vidjeti kaj se dešava. I tak malo sam promišljao, malo sam sa šefom Kristijanom Mativićem koji je tu iz Zaprešića, ja to sve zovem naši ljudi, kroz neke razgovore, dogovore, neku svoju ideju, pa onda li pa mogli bi napraviti, kak je on Istrijan, pa oni mi dole lijepo fritaju, pa mogli bi mi to možda upušći, pa onda smo tu, onda sam ja dodao malo da budu i gljive, jer to ipak malo smo i tome prepoznatljivi, pa i špek. I tak smo onda zaokružili tu jednu veliku fritaju sa 1993 jaja. Zašto mnogi pitaju, neki povežu odmah kao što ste i vi, ali neki pitaju zašto 1993. Pa naša općina je osnovana 1993. godine, pa smo se onda držali ovoga, pardon, te brojke od 1993 jaja. A za sljedeću godinu ćemo malo još to povećati, ali to o tome ćemo više sljedeće godine. Tako da vjerujem da i to bude jedna dobra manifestacija, da ljudi dođu jutro na taj jurjevski fruštik, jer ono, po domaći se prenao veli fruštik, pa smo samim tim je to i nazvali jurjevski fruštik, to će biti na našem trgu. Ono kaj će, kad se završi podjela omleta, ili tiga našeg fruštiga pušćanskog, ovoga, kasnije nastavljamo u revijalnom tonu na tu temu, festival vina, gdje će biti ovoga, i malo sira, jer opet ide. A ono što isto dosta važno, da i gledatelji znaju, svi koji će doći u pušću, da će cijelo vrijeme udruge gljivara pripremati i juho od gljiva i jedan gulaš od gljiva, tako da cijelo vrijeme će se tema biti gljivarstvo i to kroz cijeli dan, a naravno uz doblju kapljicu treba nešto malo i pojest, pa tako da nadam se da će se tu naći ovoga jedna dobra sinergija. Tu nam je udruga žena aktivna u nedjelju, one će pripremati isto razno razne kolače s gljivama i slično. Idemo na tu temu ovoga gljiva za nedjelju. A uz to moram sad još i napomenuti da i nogometni klub sudjeluje u cijeloj priči, jer imamo turnir Osam sela koji je evo isto zaživio, tradicionalni treći. Očekujemo isto 8 ekipa iz pušće koje će igrati nogomet, pa u malim pauzama će vjerojatno opet doći malo se ohladiti, rashladiti, pojesti, popiti nešto na trg i malo se zapravo osvježiti. Načelnik Josim Fruštika najavio i ostatak događanja u sklopu manifestacije, početno s Međunarodnim festivalom dječjeg folklora, koji će se održati u 18 sati na dolazeći petak 26. travnja. Zatim je u petak, ovo što smo rekli, Jelena Rozga, prije toga Kriči Tiček. U međuvremenu, da ne bi bilo, bit će DJ koji će, znači glazba će biti cijelo vrijeme. Subota je na pušći Krizma, pa onda nemamo preko dana nekih manifestacija i puno nekih događanja iz razloga će većina ljudi biti po Krizmama, tako da na večer tek krećemo sa glazbenim programom. Predgrupa kreće oko 7 sati, Jole će nastupiti između 9:30-10:00, to je što se tiče subote. U nedjelju startamo sa jurjevskim fruštikom koji će krenuti ujutro već oko 9:30-10:00 priprema. Računamo da oko 11 sati bi bila i podjela samog tog doručka. Nakon toga u 12 festival vina, podjela medalja najboljim vinarima Zaprešićkog kraja ispred udruge Triliku. I ono što sam zaboravio, ali sad ću reći, mi ćemo također podijeliti, jer smo ovih dana ocjenjivali salame i špekove iz cijele županije, a i šire. Pa će biti podjela i tih medalja koje je najbolja salama, najbolji špek. I nakon toga kreće ovaj nogometni sportski dio. I pred kraj, kad završi nogomet i sve skupa, pred večer u 18 sati na trgu Lira, znači to su nam naši limena glazba iz Kraljevca na Sutli, ima koncert koji se zove Put oko svijeta. Ja bih čak se usudio reći da je to i predstava, mada oni vole reći da je ovoga koncert, jer ima malo i glume i svirke, obilaze cijeli svijet i sviraju razne skladbe iz cijelog svijeta, pa evo vjerujem da će i to pušćani prepoznati, doći.
onda nakon tog jednog kulturnog uzdizanja u nedjelju u 18 sati kad to završi, kreće grupa Begini da tu nedjelju polako privedemo ovoga kraju, a i taj nekakav glavni dio ovoga svih događanja. Ono što nam slijedi dalje je 4.5. povodom dana Svetog Florijana i zaštitnika naše općine kao takve. Bit će misa u 18 sati u našoj crkvi, te ćemo polagati vijence ispred samog klipa Svetog Florijana na samoj Meji ili Tigamejašu između Donje i Gornje Pušće.